Razgovarali su telefonom. Ukrajinski predsjednik Volodomir Zelenski izjavio juče da je imao dug i sadržajan telefonski razgovor o ratu u toj zemlji sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom. Razgovarali smo o tome kako se odvijaju borbe o operaciji spasavanja vojske iz Azovstalja i perspektivi pregovaračkog procesa. Pokrenuto je i pitanje snabdevanja Ukrajine gorivom, objavio Zelenski na Twitteru. Također, kako je rekao ukrajinski lider, razgovarali su i odbrambenoj podršci Francuske, pripremi šestog paketa sankcija Europske unije Rusiji, kao i mogućim načinima izvoza ukrajinskih poljoprivrednih proizvoda. Imali smo suštinsku diskusiju o našoj aplikaciji za status kandidata za članstvo u Europskoj uniji, dodaje Zelenski.